Deklaracija o saradnji Srba iz Hrvatske i Hrvata iz Srbije potpisana je 25. augusta u Golubiću tokom naučnog skupa Srpsko-Hrvatski odnosi. Deklaraciju su potpisali Milorad Pupovac, predsjednik Samostalne demokratske srpske stranke u Hrvatskoj, i Tomislav Žigmanov, predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, koji je gost dana uživo. Dobar dan, gospodine Žigmanov, hvala vam što govorite za N1. Dobar dan i sve vas pozdravljam. Evo, na početku razgovora da čujemo koji je cilj deklaracije koja je potpisana u Golubiću i šta je to ono što će ona promijeniti kada govorimo o novim odnosima između Srbije i Hrvatske. Deklaracija je posljedica dugotrajnog, višegodišnjeg, plodnog suradničkog odnosa koji imaju institucije i ustanove Hrvatske zajednice u Republici Srbiji sa institucijama, ustanovama, organizacijama Srpske zajednice u Republici Hrvatskoj. Ta suradnja je bogata, ona je plodna, nažalost o njoj se malo zna. Ona se odvija na marginama društvenih procesa i u većini je u sjeni velikih, u posljednjih nekoliko godina, negativnih narativa i sadržaja koje postoje u hrvatsko-srpskim odnosima. Samo ću reći jednu stvar, da je prije mjeseci nešto dana nogometna reprezentacija Srpske zajednice iz Republike Hrvatske i nogometna reprezentacija Hrvatske zajednice iz Republike Srbije jednim autobusom otišla na europsko nogometno prvenstvo nacionalnih manjina. Bili su smješteni u istom hotelu i ono što su tamo demonstrirali kada je u pitanju ne samo druženje, nego i međusobno poštivanje, uvažavanje, zajedničko neko djelovanje, nastup, bilo je za uzor svima. Drugim riječima, mi pokušavamo u datom društvenom ambijentu koji je opterećen i koji, nažalost, u posljednjih nekoliko godina ima negativne značajke, djelovati suradnički, otvoreno, za dobro i pripadnika Hrvatske zajednice u Republici Srbiji i pripadnike Srpske zajednice u Republici Hrvatskoj. Naravno, svjesni smo dosega relativno skromno kada je u pitanju utjecaj na ukupne odnose i Hrvata i Srba i Republike Hrvatske i Republike Srbije, ali to nas nije priječilo, ni na koji način nije, kako bih rekao, dovelo u pitanju našu spremnost da posvjedočimo nešto drugo. Da usprkos tome prostor za suradnju, za dijalog, ne može biti ni na koji način suspendiran. Jer ono što se negativno događa u hrvatsko-srpskim odnosima, nesporazumi, poruke koje nisu pozitivne, stalna neka vrsta napetosti sa izuzetno negativnim značajkama, označavanjima određenih događaja, procesa u jednoj ili drugoj državi, najviše, na najnegativniji način osjećaju upravo pripadnici i Hrvatske zajednice u Republici Srbiji i Srpske zajednice u Republici Hrvatskoj. Evo da čujemo na šta je to ono na što ste se vi, gospodin Pupovac, obavezali potpisivanjem deklaracije i šta bi deklaracija trebalo da donese Hrvatima u Srbiji, odnosno Srbima u Hrvatskoj. Koje su to promjene koje bi te deklaracija trebalo da ima za krajnji cilj? Mi hoćemo djelovati po pitanjima od zajedničkog interesa, boljeg međusobnog razumijevanja, uzajamne podrške i stvaranju pretpostavki za bolje odnose između Hrvatske i Srbije. Prije svega, mi smo se obvezili ovom sporazumom da ćemo zajedno raditi na stvaranju boljih uvjeta za život pripadnika dviju zajednice i da ćemo to učiniti u partnerskom odnosu. Obvezili smo se ovim dokumentom da ćemo unapređivati našu dosadašnju saradnju u svim područjima društvenog života, od sporta preko kulture, informiranja, obrazovanja i na koncu, ali ne manje važno, političkog života. Mi hoćemo da se u okviru politika koje vladaju i u Hrvatskoj i u Srbiji, da utječemo na pozitivan način, da se odnosi među njima okrenu ka suradnji, da se sva otvorena pitanja koje postoje između dviju država rješavaju u duhu povjerenja, na temelju razumijevanja, međusobnog poštivanja, na temelju
međunarodnih vrijednosti koje važe u međunarodnim odnosima, međunarodnim dokumentima, bilateralnim sporazumom koje su dvije države potpisale i da se dobro pripadnika srpske zajednice i dobro pripadnika i budućnost hrvatske zajednice u Republici Srbiji drže u fokusu istih interesa. Osudili smo sve akte mržnje koje se iskazuju prema pripadnicima jedne ili druge nacije. To nisu često pripadnici samih manjinskih zajednica, nego unutar hrvatsko-srpskih odnosa označavanje onoga drugoga na negativan način, krajnje negativan način, kako bi se u prostoru države u kojem živimo ta tenzija, taj negativni animozitet splasnio. Također smo osudili veličanje i negiranje zločina koji su počinjeni na pojedincima i naravno tražimo pravno razrješenje svih učinjenih zločina kako bi se taj dio otvorenih pitanja i tereta koji narušava u sadašnjosti hrvatsko-srpske odnose na pravičan način razriješio i da ne bi više bio u funkciji opterećenja. Naravno, da smo, kada su u pitanju žrtve ratnih događanja, jedan dio deklaracije posvetili tom pitanju, ne samo kada je u pitanju suđenje za ratne zločine, nego i pitanje nestalih. Vi znate da je to isto pitanje koje opterećuje odnose između Republike Hrvatske i Republike Srbije, a ono što se u Republici Srbiji malo toga zna jeste da je bilo nestalo 7 građana hrvatske nacionalnosti koji su za pretpostaviti je koji su ubijeni, a još uvijek se za dvoje građana Republike Srbije hrvatske nacionalnosti iz Morovića, koji je po svemu sudeći mimo njihove volje privela vojna policija u jesen 1991. godine iz njihovog doma u Moroviću i odvela ih u Ši, to su braća Abjanovići, on za njih se još uvijek traga. Hoćemo da oni budu, njihova tijela da budu pronađena i da njihovi najbliži, a imamo ćerku jednog od njih koja je danas živa i koja naravno svoju bol, koja je bila svjedokinja odvođenja prisilnog njezinog oca, koja naravno hoće da se tijelo pronađe i da se sahrani na poznatom mjestu. Drugim riječima, mi hoćemo da budemo dionici svih tih procesa i onih koji su bolni na način da se pozitivno razriješe i da ne budu više u funkciji, kao što sam rekao, opterećenja odnosa između dviju država. Gospodine Žigmanov, imam utisak da hoćete da deklaracijom da uradite sve ono što nije urađeno u prethodnih više od dve decenije. Da li mislite da treba da dobijete podršku gospodin Pupovac od Hrvatske, vi ovdje od Srbije, kroz institucionalno sprovođenje te deklaracije? Naravno da kada ona bude ratificirana, mi smo sada samo u Golubiću stavili parafe, nas kao predstavnike političkih organizacija, dvije najrelevantnije političke organizacije, Srba u Hrvatskoj i Hrvata u Srbiji. Treba proći verifikaciju unutar naših tijela odlučivanja, unutar stranki i naravno da ćemo tražiti partnere i u vlasti u Republici Srbiji i u vlasti u Republici Hrvatskoj da se deklaracija počne i ostvarivati. Vi ste vidjeli da je 2016. godine u Subotici već potpisana jedna deklaracija kada su u pitanju rješavanja otvorenih pitanja između Republike Srbije i Republike Hrvatske. To su učinili tadašnja predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović i tadašnji predsjednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić. Jedan dio ovih pitanja u prvom paragrafu neposredno se tiče i statusa društvenog položaja hrvatske zajednice u Republici Srbije i srpske zajednice u Republici Hrvatskoj. Pitanje nestalih je druga točka. Mi mislimo da možemo sada dati novu vrstu impulsa da se ta pitanja nametnu u fokusu hrvatsko-srpskih odnosa
i da se počnu na obostrano zadovoljstvo, u obostranom interesu i razrješavati. Ne smemo biti mi koji najviše trpimo posljedice nerješenih pitanja unutar hrvatsko-srpskih odnosa, stalnih negativnih oznaka, stalnih, kako bih rekao, provokativnih činova. Ne možemo se miriti s takvom situacijom i pokušat ćemo ono što sada nije na stolu u hrvatsko-srpskim odnosima pokušati staviti. Naravno, svjesni smo naših limita, naših ograničenja, vidjet ćemo što i kako ćemo to pokušati artikulirati kada bude formirana nova vlada, ali sa postojećim situacijom... Upravo, gospodine Žimano, moram tu da vas prekinem, da li će upravo sprovođenje ove deklaracije biti mnogo lakše ukoliko vaša stranka bude deo vlade? Ima li informacije na tu temu? Uvijek je lakše djelovati unutar institucija sistema. Ukoliko ste dio struktura vlasti, tada možete lakše neke stvari postavljati, razrješavati. Vidimo to po pozicijama i nekim aktivnostima srpske zajednice u Republici Hrvatskoj. Vi znate da su oni dio vladajuće većine na svim razinama vlasti, od lokalne preko regionalne pa do nacionalne, i da imaju potpredsjednicu vlade, ranije je to bio Boris Milošović, sada je Anja Šimpraga, nekoliko državnih tajnika, i vidimo da iako izostaje podrška određenoj vrsti, recimo kad je u pitanju memoriranje zločina i održavanje komemorativnih skupova, da potpredsjednica vlade odlazi na mjesto stradanja Srba prije... Jel to znači da će vaša stranka biti deo vlade Srbije? Vi ste vidjeli da se o tome razgovara, da je bilo riječi, mahom u poruke su bile slane putem medije. Mi smo iskazali određenu vrstu zainteresiranosti za takvo razrješenje. Treba da vidimo što će biti politička agenda i profilacija nove vlade. Hoćemo da vidimo na koji način će biti rješavano ukupno pozicioniranje kada su u pitanju evropske integracije, kada su u pitanju odnosi na regiji, kada su u pitanju politike prema manjinama, hoće li ovo u posljednjem kontekstu manjinskih politika biti uključive, hoće li biti inkluzivne kada su u pitanju rješavanje potreba svih nacionalnih zajednica, a onda i hrvatske zajednice koja ima određenu vrstu specifičnog statusa i zbog činjenice da su spram njihovih pripadnika 90. godina bili činjeni zločine, da je ubijeno 25 ljudi, da je protjerano 40.000, da još uvijek ne postoji priznatost, da je priznanje da je zločina bilo, još nema komemoracija, nema... Dobro, gospodin Žigmanov, imam utisak da ne želite da nam kažete da li ćete biti deo vlade, s obzirom da kažete da želite da vidite kako će izgledati agende. Da, još uvijek nisu obavljeni razgovori, nisu završeni. Vidjet ćemo što i kako će mandatarka za sastav nove vlade učiniti. Ako budemo pozvani, razgovarat ćemo, a nakon okončanja razgovora javnost će biti znata. Ne mogu sada unaprijed, kada razgovor nisu ni, kako bih rekao, realizirani, nisu se ni dogodili, da kažem, jer je to prvo neozbiljno, a sa druge strane jasno doznačujemo za što smo i na koji način zainteresirani. Dobro. Kada budemo bili pozvani, kada razgovori budu okončani, kada se donesu određene odluke, sve ćemo vrlo transparentno obavijestiti. Dobro. I novinari su tu naravno da pitaju, iako, kako kažete, bi bilo neozbiljno u ovom trenutku o tome govoriti. Gospodine Žigmanov, hvala vam mnogo na vašem vremenu za televiziju N1. Hvala i vama.